Evanđelje radosna vijest, radost, ali nije svaka radost ispravna radost. Užitak, vašar, to nema nikakve veze s božićnom radošću, kao ovi što imaju neki adventi, pa onda umjesto Isusa u jaslicama istaknu onoga nekakvoga orešara, neku vrstu vojnika, neku lutku, ne znam ni ja šta je to, ali prikažu je nekad na televiziji, onda vidim što je. Da se stavi vojnik u jaslice, di su pastiri, di su kraljevi, ajde, mogo bi čovjek razumjeti. Ali kada oni guraju nešto tako umjesto Isusa, onda znate da je tu vrag na djelu. I zato vi naši, kod nas još toga nema, ali tamo, recimo u Zagrebu na veliko, i čim vidiš da imaju tamo onog orešara, odmakni se od njih, ne kupuj kod njih ništa, idi na drugo mjesto traži šta ti treba. I ako nema na drugom mjestu, nego samo kod njih to što ti treba, pokaže žrtvu za svog Boga. I nemoj, zato što je to čisto demonsko. Čim tako nešto rade, da nekakvoga lutka umjesto Isusa u jaslicama stavljaju, odmah znaš da ne može biti s Bogom. I čovjek se od toga otklanja. Ali pustimo sa to, idemo mi Evanđelju i ovom što nas Ivan uči i poučava. Šta Ivan u stvari govori? Obuci haljinu spasenja na sebe. Ono što i Evanđelje kaže, radosna vijest koju on skupa s Isusom kasnije navješćuje. Haljinu spasenja obuci na se. Kad smo već kod haljine, evo najprije priča o haljini. Čovjek u Njemačkoj kupi ženi haljinu i to skupo je plati 600-700 eura i ponekome je pošalje. I kad je ona dobila haljinu, svidjela joj se, zove ga da zahvali, ali odmah, znate želja, koliko si je platio? I on ono u glavi veli, ako reknem priviše glamiće name što trošim toliko. Kaže 200 eura. Kad nakon nekog vremena opet ona zove, kaže, znaš onu haljinu što si platio 200 eura, ako i još ima pošalji, ja sam onu prodala za 300. Naime, haljina ima svoju vrijednost, tek kako je haljina. To su razne krpe koje treba koncem i iglom sašiti. Tu je onaj kroj bitan, šivanje. I upravo haljina svetosti ima svoj konac, svoje šivanje, svoj kroj, a to je ljubav, ali ne bilo kakva, nego Božja ljubav. I to kako izgleda taj konac, kako se šije haljina spasenja, Ivan danas u Evanđelju govori. Šta je drugo nego ljubav božanska kad on kaže, ako imaš kruha, drugi nema, nemoj ti biti sit, on gladan. Učini da i on bude sit koji ti. Ako drugi nema u što se odjenuta ti imaš, učini da i on bude odjenut koji ti. Ili recimo vamo, kad ovi vojnicima kaže, nemoj krivo prijavljivati, nemoj biti nasilan. Što je to nego imadni suosjećanja sa bratom čovjekom svojim? Ili ovom cariniku kad kaže, nemoj naplaćivati više nego što ti je određeno zakonom. Šta je to drugo nego nemoj pljačkati svoga brata, nemoj mu nepravdu činiti. Dakle, sve su to one krpice od kojih se šije haljina spasenja u koju se mi trebamo odjenuti. Ako nema te haljine, toga šivanja, te ljubavi koja učini tu haljinu svetosti od nas, onda mi ostajemo obična krpa koja ni za što drugo ne služi nego da se s njome briše pot, tare, nikakva vrijednost. Ali i haljina može se obezvrijediti. Baci u vatru, ništa od nje. Baci je u blato, izvaljaj, izgaljaj, ne znam ni ja, odmah je nešto drugo, raskini. Tako po ovoj priči koju smo čuli, zna se i nama dogoditi.
Naime, skupa je ta haljina spasenja na koju smo pozvani da je odjenemo. U krštenju ona mala haljinica, primili smo je, čistoće, nevinosti božanske. Krist svojom krvlju i patnjom skupo je platio tu haljinu svetosti u koju se mi trebamo odjenuti. Naši preci skupo su platili i plaćali tu haljinu svetosti koja nas čini da smo još ovdje kod ovoga oltara u ovoj crkvi, da se molimo, da razumimo što je Božić, da nismo zavedeni. Plaćali su je skupo i u vrijeme turskog zuluma i u vrijeme komunističkog terora i u svim drugim nekakvim nedaćama gdje se udaralo na onu svetost te haljine, onoga što mi u stvari jesmo, pozvani na svetost Božju. I sad zamisli da netko s nekakvim, evo primjer nam blizak, pa zato spominjem toga smrada orešara i smradove koji svoga orešara vjernicima žele umjesto Krista podmetnut i njihov vašar umjesto naše božićne radosti nekako servirati. I onda ako si toliko lud, budala, glup ili ne znam koju da još goru riječ upotrijebim, pa da ti onu svoju skupocijenu svetost svete haljine prodaš za te njihove gluposti. Nemam ništa protiv da se ljudi raduju na ovaj ili onaj način, svoju radost da nekako ispoljavaju, bilo i pjesmom, glazbom, veseljem. Ali ako to ide podmuklo, polako, ali u krivom pravcu, da nas od Krista odvede, tu moramo biti oprezni. Zato kako ona pjesma kaže, pitaj Liku, pitaj Dubrovnik, pa će ti reći, tako i mi pitajmo svoje starije kako se slavi Božić, šta je Božić u stvarnosti. Svagdje u našim krajevima je bilo za Božić. Cijelo selo ako je manje, ako je veće, onda bar komšiluk, susjedstvo, zaseoci. Svak kod svakoga je u kuću dolazio. Božić čestitat i miri se, poravna staze. To bi bilo, Bože sačuvaj, za čovjeka ako mu netko s kim je u svađi ne bi došao u kuću. Ili ako zna da je nekome nepravdu činio, on čeka da vidi hoće li mu doći u kuću i na taj način da se s njime pomiri, izmiri. I onda je uvijek pitanje koji će prije popustiti, ali Božić je prigoda da se ne pita koji će prije popustiti, nego se to iđe iz kuće u kuću, pa koja kolona prije uči u kuću dođe, po dvojica, po trojica, susjeda krenu redom. Samo domaćice ostanu da počaste ostale. To je bio naš Božić. To je to ravnanje terena o kojem Ivan govori. To je to što sve vodi prema ovoj haljini svetosti u koju se trebamo odjenuti. A vašar samo može biti ko ukras kugla na boru koja će doći. Ali ide li u drugom pravcu, goni što dalje od sebe. I nije ovo, ne mislim na ove naše ovdje što se malo radujete, veselite, pa treba razumiti ove što zarađuju kruh za svoje obitelji to. To je druga stvar, ali kad ono iđe podmuklo, ko ovi zagrebački sajam, vašar, teatar i ovi drugi, to je onda gdje se moramo zabrinuti. Otjera ja daleko, ali evo Ivan je pokazao kako se haljina svetosti u koju se trebamo odjenuti šije. Dakle, ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu. Nikada ne smije ljubav lažna nekakva prema bližnjem suosjećanje, pa ću ja jer suosjećam s ljudima koji do Boga ne drže, pa se i oni raduju, onda ću ja svog Boga malo potisnut da bi malo više njima ljubavi pokazao.
To je taj Orešar i njegova logika i politika. Lukav, prevaranski. To se ne smije dogoditi. Zato i je rečeno, Bog na prvom mjestu. Ko mi Boga gazi, slobodno nek on ide svojim putem. A ne, sad ću ja ljubav, on mi je ko bližnji, pa ću ja da ljubav njemu pokažem, svoga Boga u zapećak, radi njega. Tog se čuvat, to se ne smije događati. I Bog naš neka dadne ovu haljinu svetosti o kojoj Ivan govori da dobrim dijelima sebe svetimo i svetimo svoje i budemo sveti Božji narod što i jesmo. Amen.